Cilj je da sportsko-rekreacijski centar postane sportski kampus, odnosno malo olimpijsko selo. Zadarski gradonačelnik tvrdi da nema govora ni o kakvoj prodaji vrijednog zemljišta kako su neki insinuirali. I ono što je važno, sve ovo što će sad napraviti ostaće i dalje u funkciji, i to besplatno svima onima rekreativcima koji ovo koriste. Klubovi koji su prije koristili sve ovo besplatno, odnosno grad ih financira, i nakon toga što je Športski centar Višnjik preuzeo menadžeriranje cijelim ovim prostorom, njihov status je, dakle, ništa nije promijenio na loše, dapače, oni i dalje sve ovo koriste besplatno. Obnova doista dotrajalih igrališta i staze počinje u siječnju iduće godine. Trajaće 3-4 mjeseca. Riječ je 5 zadarskih klubova atletskih: Ašk Zadar, Atletski klub Olimpionik, Alojzije Stepinac, Festina Lente i Atletski klub Start, i još Škola trčanja i Klub atletskih veterana i plus 30 udruga sportske rekreacije dobiti stvarno moderan, veleban atletski centar. U drugoj fazi projekta, koja je za sad samo na papiru i nije prošla nikakvu zakonsku proceduru, predviđena je izgradnja niza sadržaja poput teniskog centra, vanjskih plivališta, akvaparka i hotela. Hotel je u svakom slučaju u budućnosti jako potreban i sa hotelom bi zaokružili ovu cjelinu koja bi bila, ja bih rekao, mogu slobodno reći, jedan od najboljih evropskih sportskih centara. U obnovu igrališta, atletske staze i rasvjete utrošit će se 3,5 milijuna kuna, a u potpunosti će ga financirati grad Zadar.